Dobro večer, dobrodošli u Potiru u kojoj naši večerašnji natjecatelji odbijaju pomoći. Ja sam Hrvatskoj vojsci. Ja sam 7 godina izvuku magistar ekonomije. Igrat će pojedinačno, pa pojedinačno, na kraju završnu Potiru. Pojedinačno, igru otvara. Tihomire, dobrodošli. Tiho. Vrijeme. Sad. Kancelar prvi uveo, neka ostane to za nekoga drugoga. 500. Ako se nju pita večeras, drugi lovac je mora na zibar. Ni on vam malo in... Dobro. Tako da minuta nije bila baš nešto, ali evo, prilika za popravak je odmah na ploči. Kao zahvalu za vašu službu ćemo vam kao nižu ponudu dati 1500 kuna, a višu 5 kuna. Pa, hvala. Za 35.000 kuna krenimo s Potirom. Tihomire, sretno. Hvala. Je točan. To je to. Brown je točan odgovor, a i znanstvenik je među njima. Da. Nekakvi najbolji dojam je ostavila. Koja je nakon Nila i Konga treća najdulja afrička rijeka? Volta. Niger. Niger. 3 su različita tipa odlikovanja Republike Hrvatske. Spomenica, red i koji još? Dalje. Niger. Koga je Gerhard Schröder 1998. naslijedio na mjestu njemačkog kancelara? Bismarck. Niger. Kola, koji je krug u nazivu filma Franceta Štiglica o holokaustu? Možete ponoviti? Koji je krug u nazivu filma Franceta Štiglica o holokaustu? Ne, začarani. Niger. Prvo znamenito dijelo kojeg je rimskog pjesnika... Vrijeme je za završnu Potiru. Lovo. Mladene, vi recite kada možemo. Može. Vrijeme. Sad. Koji točno? U srpnju... Jeruzalem. Točno. Koji je točno? Tvrdnja da se svaki prirodni broj veći od 1 može rastaviti na proste faktore, osnovni je teorem koje grane matematike? Aritmetika. Točno. Njemačka, Brazil. Točno. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne Potire. Ostanite uz Dnevnik Hrvatske radiotelevizije i...